Državno natjecanje iz informatike i računalstva održano je od 19. do 22. ožujka 2012. godine u dalmatinskom gradiću Primoštenu. Ukupno je na natjecanju sudjelovalo 200 učenika i mentora iz cijele Hrvatske. Glavni organizatori bili su Ministarstvo znanosti, obrazovanja i športa, Agencija za odgoj i obrazovanje te DUMP, Udruga mladih programera. Svi su sudionici nakon dolaska bili smješteni u hotel Zora koji se nalazi samo 50 metara od mora. Svi sudionici dokazali su svoj uspjeh i znanje već samim plasmanom državno natjecanje. U 11 sati započela je dodjela nagrada najuspješnijima. Medalje i nagrade osvojilo je preko 60 natjecatelja. Elektrostrojarska škola imala je na natjecanju 5 sudionika s 2 mentora. Na osnovama informatike sudjelovali su Luka Kušter, Jan Kelemen s mentorom profesorom Ramonom Šafarićem te Bruno Mihalić s mentorom profesorom Tiborom Binom. Iz razvoja softvera sudjelovao je Mihael Miklošić, a iz algoritama Luka Horvat. Obojici je mentor bio profesor Ramon Šafarić. I ovdje web sučilje gdje, dakle, član upisao svoj ID PIN i dobio povratnu informaciju. Automatski zabilježio koji datum je korisnik, kojeg datuma i koje vrijeme korisnik usudio knjigu i koja je to korisnik. Naši učenici postigli su izvrsne rezultate na natjecanju. Luka Kušter zauzeo je 2. mjesto, Bruno Mihalić 5. mjesto i Jan Kelemen 6. mjesto iz osnova informatike. Mihael Miklošić svojim radom osvojio 9. mjesto, dok je Luka Horvat bio 7. Čestitamo svim sudionicima natjecanja, a posebne čestitke i do nagrađenim učenicima.